اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات والارض وهو العزيز الحكيم الله حق عليه كل شيء في السماوات وعلى الارض وهو قوي وحكيم اللهم ملك السماوات والارض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير Njegova je vlast na nebesima i na zemlji. On život i smrt daje i on sve može. Al-Awwal wal-Akhir, az i wal-Batin. Wa Huwa shay'in هو وَالَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ ثُمَّ اسْتَوَى عَلَى الْعَرْشِ يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم U šest vremenskih razdoblja on je nebesa i zemlju stvorio i onda svemirom zavladao. On zna šta u zemlju ulazi i šta iz nje izlazi, i šta s neba silazi i šta se prema njemu diže. On je svama gdje kod bili i sve što radite, Allah vidi. U mulku, samavati, wal Wa ila Allahi, u -umur. Njegova je vlast na nebesima i na zemlji i Allahu će se sve vratiti. Juliđu juli, lejle finn

امنوا بالله ورسوله وانفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير Vjerujte u Allaha i poslanika njegova i udjeljujte iz onoga što vam on stavlja na raspolaganje, jer one od vas koji budu vjerovali i udjeljivali čeka nagrada velika. ولكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد اخذ ميثاقكم ان كنتم مؤمنين. نبير <دكتل> Poslanik vas zove da vjerujete u gospodara svoga a on je od vas već zavjet uzeo ako želite biti vjernici. Allazina zlil ala abdi ayatin bayinati li ti ilan Wa inna allaha bikum On robu svome objavljuje jasne ajete da bi vas iz tmina na svjetlo izveo. A Allah je u istinu prema vama dobar i milostiv. ما لكم الا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والارض لا يستوي منكم من انفق من قبل الفتح وقاتل اولئك اعظم درجه من الذين انفقوا من بعد وقاتلوا I šta vam je pa odbijate da trošite na Allahovu putu kada će Allah nebesa i zemlju naslijediti? Nisu jednaki među vama koji su davali priloge prije pobjede i lično se borili? Oni su na višem stupnju od onih koji su poslije davali priloge i lično se borili, a Allah svima obećava nagradu najljepšu. Allah dobro zna ono što radite. Uh.

يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم بشراكم بُشْرَاكُمُ الْيَوْمَ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ نَدَام kada budeš vidio kako se pred vjernicima i vjernicama iz desne strane njihove, svjetlo njihovo bude kretalo. Plago vama danas, džennecke bašče kroz koje teku rijeke u kojima ćete vječno boraviti, to je veliki uspjeh. وَيَقولُُ يقول المنافقون والمنافقات للذين امنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من كبله Na dan, kada će licemjeri i licemjerke vjernicima govoriti, pričekajte nas da se svjetlom vašim poslužimo. Vratite se natrag, pa drugo svjetlo potražite reći će se i između njih će se pregrada postaviti koja će vrata imati unutar nje biće milost a izvan nje patnja يَهْدُونَهُمْ أَلَمْ نكن مَعَكُمْ قَالُوا بَلَىٰ وَلَكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّىٰ Zad zar nismo s vama bili dozivat će ih jeste odgovarat će ali ste se pritvornošću upropastili i iščekivali ste i sumnjali ste i puste želje su vas zavaravale dok nije došla Allahova odredba

koji nisu vjerovali. Vatra će biti prebivalište vaše, ona baš vama odgovara, a užasno je ona poravište. Al-Mijani li l-lazina amanu an tahša'a kulubuhum li zikri Allahi wa ma nazala minal haqi wala yakunu ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون Zar nije vrijeme ne budu kao oni kojima je još davno data knjiga, pa su srca njihova, zato što je proteklo mnogo vremena, postala nemilosrdna i mnogi od njih su nevjernici. <tip> Adbajel Tila lakum ta Znajte da Allah daje život već mrtvoj zemlji. Mi vam objašnjavamo dokaze, da biste razumjeli. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. أُنِمَ كُي مِلُوس تِنِيُو بُدُو إِي أُنِمَ بُدُو أُدْيَ لِيْفَلِهِ، Drage volje Allahu budu zajam davali, mnogostruko će se vratiti i njih čeka nagrada plemenita. i lazina amanu billahi wa rusulihi, ulaika humus والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَحِيمِ Oni koji u Allaha i poslanike njegove budu vjerovali, imaće u gospodara svoga stepen pravednika i mučenika i dobit će nagradu kao i oni i svjetlo kao i oni a oni koji ne budu vjerovali i dokaze naše budu poricali, bit će stanovnici u vatri. اعلموا انما الحياه الدنيا لعب ولهو وزينه وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد كمثل غيث اعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما

i razonoda i uljepšavanje i međusobno hvalisanje i nadmetanje i mecima i brojem djece. Primjer za to je bilje čiji rast poslije kiše oduševljava nevjernike, ono zatim buja, ali ga poslije vidiš požutjela, da bi se na kraju skršilo. A na onome svijetu je teška patnja i Allahov oprost i zadovoljstvo. Život na ovome svijetu je samo سبقوا الى مغفره من ربكم وجنه عرضها كعرض السماء والارض اعدت للذين امنوا بالله ورسله Dalika fadlullahi i men yasaa Wallahu dhul azim. se da u gospodara svoga zaslužite oprost i džennet prostran koliko su nebo i zemlja prostrani i pripremljen za one koji u Allaha i poslanike njegove vjeruju. To je Allahova blagodat koju će dati onome kome On hoće, a u Allaha je blagodat velika. ما اصاب من مصيبه في الارض ولا في انفسكم الا في كتاب من قبل ان نبراها Inna zalika ala Allahi jasir. Nema nevolje koja zadesi zemlju i vas, a koja nije, prije nego što je damo, zapisana u knjizi To je Allahu u istinu lahko لكي لا تاسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما اتاكم والله لا يحب كل مختال فخور a i da se ne biste previše radovali onome što vam On dade. Allah ne voli nikakve razmetljivce, kvalisavce. Al-lazina wa ya'muruna bil وَمَنْ يَتَغَلَّ فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ الْغَنِيُّ الْحَمِيدُ koji škrtare i od ljudi škrtost traže, a onaj ko neće da udjeljuje, pa Allah je u istinu nezavisan i dostojan hvale. قَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلَنَا بِالْبَيِّنَاتِ وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ وانزلنا الحديد فيه باس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب Inna qawiyyun Mi smo i naše s jasnim dokazima slali i po njima knjige i terazije objavljivali, da bi ljudi pravedno postupali, a gvožđe smo stvorili u kome je velika snaga i koje ljudima koristi i da bi Allah ukazao na one koji pomažu vjeru njegovu i poslanike njegove kad ga ne vide Allah je uistinu moćan i silan laqad arsalna nuhan wa ibrahima wa ja'alna fi zuriyatihi man nubwa فَمِنْهُمْ مُهْتَدٍ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ Mi smo Nuh'a i brahima poslali i nekima od potomaka njihovih vjerovjesništvo i objavu dali. Neki od potomaka njihovih su na pravome putu, a mnogi od njih su nevjernici. ثم قفينا على اثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم واتيناه الانجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رافه ورحمه ورهبانيه ابتدعوها ما كتبناها عليهم الا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم Zatim smo poslije njih, jednog za drugim, naše poslanike slali, dok nismo Isa, sina Merjemina, poslali, kojem smo inđil dali, a u srca sljedbenika njegovi smo blagost i samilost ulili, dok su monaštvo oni sami kao novotariju uveli. Mi im ga nismo propisali, u želji da steknu Allahovo zadovoljstvo, ali oni o njemu ne vode brigu onako kako bi trebalo, pa ćemo one među njima koji budu ispravno vjerovali nagraditi, a mnogi od njih su يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم. Wallahu Ovi koji vjerujete, Allaha se bojite i u poslanika njegova vjerujte. On će vam dvostruku milost svoju darovati i daće će vam svjetlo, pomoću kog ćete ići i oprostit će vam, jer Allah prašta i samilostan je. لئلا يعلم اهل الكتاب الا يقدرون على شيء من فضل الله وان الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء. Wallahu dhul I neka sljedbenici knjige znaju da oni nikakvu Allahovu blagodat neće dobiti, jer je blagodat samo u Allahovoj ruci. Daje je onome kome on hoće, a u Allaha je blagodat najveća.